već godinama održava se tradicija da se pred novu godinu organizira susret penzionera bolnice Travnik. To je više nego desetogodišnji običaj. To je vrlo lijepo da se susretimo i da se vidimo bar jednom godišnje. To su ljudi koji su na svojim plećima iznijeli dio zdravstva sa kojim se možemo ponositi. Ljudi koji su i bolnicu gradili u vrlo teškim uslovima. Ja znam da je na mom odjelu bilo 9, na internom odjelu, 9 subspecijalista. Te brojeve ni danas neke bolnice, pa i naša, ne može ostvariti. Travnička bolnica je dugo godina bilo u rangu regionalnih bolnica. Sa svojim kadrom, među prvim u cijeloj Republici. Praktički, specijalizacije su kod nas specijalizanata priznavane 2 godine i više. Tek su na treću trebali ići na kliniku. To je znak da nas je i Ministarstvo zdravstva priznavalo.